Danas se nalazimo u Rijeci u Bazarikovom prolazu u organizaciji Pčelarske udruge Milutin Barać. Svake godine imamo dane Milutina Baraća gdje prodajemo med naših pčelara i gdje izlažemo tipove košnica koje možete tamo vidjeti. I upoznajemo građane grada Rijeke da u gradu Rijeci ima pčelara i da mogu kupiti med iz svoje okolice. Intencija nam je promocija pčelarstva, intencija nam je borba za pčele, da ljudi upoznaju pčelu, da znaju koliko je to koristan insekt i koliko su korisni njezini proizvodi. A to je med, propolis, pelud, matična mliječ. Dakle, imamo 3 naša pčelara, svi pčelari mogu doći ovdje i prodavati, ali 3 ova pčelara, oni uobičajeno dolaze i prodaju, imaju i najviše meda, svi ostali su relativno mali i do ovog doba već prodaju sav med. Ja sam s Kukuljanova, donesla sam vam proizvode naših pčela. Imam kadulju, imam bagrem, imam medun, čaj je rijedak jer je svake 4. godine i svake 6. može biti, tako da ga 4 godine smo čekali, sad smo prošle godine imali. Onda imam marun, to idemo u Lovran, i imam lipu. Prolaznici pa kupuju med, vidim da su dosta educirani, da prema prijašnjim godinama da dosta znaju i onda i dosta postavljaju pitanja baš o medu i kvaliteti i o upotrebi i tako. Dolazimo iz grada Kastva, Donjih Čikovića, pčelarimo širom naše županije, od Cresa, Gorskog Kotara, znači imamo kadulju sa otoka Cresa, imamo planinsku livadu iz Vrbovskoga, jako kvalitetna, planinski multiflorni, koji je bogat sa mentom, metvicom, kestena ima unutra, imamo medun iz Nacionalnog parka Risnja. Zanima i cijena nekoga jeftinijega meda, a to ne može postići kad je dobar med, izvorni med, čist. Svaki dobar med mora imati svoju cijenu. A sama cijena diktira kvalitetu. Ono sve što je jeftinije nema garancije kvalitete. Tako da ljudi neki nasjeduju na cijenu pa kažu kupili su jeftino, a u te jeftinoće nema ništa. To je sve kupljeno, bačeno. Dolazimo iz Rijeke, socijalna smo zadruga, izlažemo isključivo prirodne proizvode. Znači ono što smo našli u prirodi, od samoniklog bilja, ljekovitog bilja, koje smo pretvorili u prirodne kvalitetne proizvode. Sa Orehovice, to smo iz Rijeke, izlažemo med sa našeg područja, znači otoka Cresa, kadulja, livada sa Kamenjaka, medun iz Gorskog Kotara i imamo bagrem iz Istre. Imamo nešto mednog octa, kremastog meda, pelud, propolis i med za imunitet. Najviše ih interesira pelud, propolis i med za imunitet, recimo od meda kadulja, kremasti med, u biti sve i svašta. A med je inače jako dobar, zdrav, važan i za djecu i za starije, znači u biti za sve generacije. Tako da ga treba svakodnevno uzimati, barem žličicu onako za zdravlje. Milutin Barać je jedna izuzetna ličnost, to je prvi tehnički direktor INA-e Rijeka. Prvi, ali ne sad, nego kad se tek osnovala. On je filantrop, on je mecena, on je istraživač bio, a pored ostaloga bavio se i pčelama. Skonstruirao je i košnicu koja se zove Baračevka. Promovirao je pčelarstvo po cijelom ovom području i nije bilo kuće u jedno doba. Kogod je imao kuću, imao i košnicu. I budući da je izuzetno značajan u pčelarskom svijetu, izabrali smo njegovo ime za našu udrugu.